Pozdrav, ja sam Josip, dobrodošli u novi video na kanalu biciklizam.net. Danas smo kod Dejana Vračića u Sport Labu u Mariboru. Što znači samo jedno, radimo bike fit. Dejane, dobrodošao i hvala ti što si nas pozvao kod sebe. Daj nam malo predstavi šta točno danas radimo, šta točno vi nudite i za koga je cijela ova usluga dobra. Sad smo na novoj lokaciji, znači baš smo selili prije par mjeseci sa novim uređajima, novim stvarima, tako da od početka, znači prva stvar je što radimo je fitting, znači da stavljamo biciklu na mjere biciklista, znači to je prva stvar, znači, a tu pokraj dođu još druge stvari, znači baš se orijentiramo na 3 točke koje su najbitnije za biciklista, znači sjedalo, guzica, ruke, ručice, volan i stopala, cipeli, blokej. Znači to su 3 stvari koje možemo pomicati na biciklu i tu se najviše radi. Znači specijalizirani smo za sjedala, radimo i uloške po mjeri, znači ako ko ima koje probleme sa stopalima, koljena ne idu lijepo, bolove, znači to isto možemo rješavati sa full custom ulošcima. Daj mi reci, za koga je bike fitting? Da li je potrebno da svaki biciklist dođe na bike fitting? Ma ću ja ispričati možda jednu priču, tako kratko. Evo, znači kako sam ja to počeo prije 15 godina. Znači prije je bilo ovako, znači imaš bike, ništa te ne boli, ja ne trebam fittinga, ne? Znači zašto bi ja trebao fitting ako me ništa ne boli, ne? Yes. Ali ok, problemi mogu doći onda iza, ne? Znači neko počne više voziti, više u intenzitetu, tijelo je takav mehanizam da privikne i na dobre i na loše stvari. Znači yes. ako na biciklu radimo uvijek jedan te isti pokretaj, znači kad trčimo, plivamo, znači tamo mijenjamo poziciju, a ovdje je skoro sve jako fiksno i ako je tu milimetar, dva krivo, radimo na dugo vrijeme probleme, ne? Zbog toga. Sada možda poslije korone, tako kad su ljudi nabavili puno bicikla, počeli više voziti, sad se vremena malo promijenila, ne? Znači je više biciklista, sada je ovako. Sada napravi se fitting možda već kad dobiješ novu biciklu ili možda već prije da znaš kupiti pravu ramu, znači da ne dođe do povreda, znači preventiva. Znači sad je ovako, znači kupiš bike, doneseš sa trgovine, ideš na fitting, da se tijelo ne može ni krivo naviknuti, znači da ne može ni doći do kasnijih problema. Znači tu je sada, ali isto oprema, tehnologija, sve je išlo, sve je se puno više razvilo nego je to bilo prije 10-15 godina. Znači ja bih rekao tako, znači fitting je preporučen za svako, znači za početnika, rekreativca, amatera do profića, znači ako radiš, ja kažem tako, više nego 1000 km, ako imaš fiksna pedala, onda se već isplati napraviti. Znači bicikle sada koštao ne znam koliko, 3, 4, 5, 6 hiljada eura, a onda štedimo tu na džeparcu, ću ja reći, ne? I na svojem zdravlju. Znači to je meni najbitnija stvar. Ne? Prvo, htio doći kod tebe, da dokumentiramo sve ovo, da nešto naučimo, da riješim neke svoje probleme. Konkretno, meni sad trnu malo prsti na rukama i nogama i znam imat problem s vratom na dužim vožnjama i s desnim koljenom ponekad. Ja uvijek ovako radim, znači kad se napravi fitting, to je proces, znači tad trebamo pratiti šta se dešava. Znači neko ko dođe kod mene, napravimo prvo izmjeru tijela, da dobijem njegove tjelesne karakteristike, ozljede, probleme, stil života, što će uopće voziti. A onda se stavlja bicikla po tim mjerama. Znači to se onda, kad mi završimo, tu se to prati. Znači mi dva smo u svakom primjeru smo u kontaktu i ti mi javljaš. Znači negdje u 95% se sredi već ovdje, ali kad mora ko doći i na kontrolu da se stvari možda malo promijene, prilagode, znači svako tijelo je drukčije, svako tijelo i drukčije reagira na promjene, znači nekomu promijeniš centimetre, ne osjeti ništa, a nekomu, imam primjer, ako mu milimetar makneš sic ili klit i panika, ne? Znači to je jako delikatna stvar, znači svako tijelo je unikat, znači ne možeš raditi po jednom istom kopitu, znači svako moraš ići baš u detalje i tijela i bicikla. Meni se to događalo kad sam promijenio za milimetar
I onda nisam siguran da li je placebo efekt u mojoj glavi ili stvarno me počne boliti koljeno zbog toga. Tako da... I još jednu stvar ću reći, znači isto opet, ako mijenjaš samo jednu stvar, promijeniš, makneš, znači samo da klitove makneš za milimetar naprijed i nazad, promijeni se cijela pozicija. Znači ne mijenjaš jednu stvar, puno puta imam ljudi, ja sam si preko YouTube-a sam si stavio, ne znam, klitove ili nešto. Da, možda si jednu stvar si riješio, ali napravio si probleme gdje drugdje. Znači uvijek moramo gledati kao cjelokupnu priču. Da, točno tako. Znači jedna, isto sjedalo malo makneš, ne samo da mijenjaš koljena, visinu sica, rič, sve se mijenja. Znači jedna stvar utjecuje na više parametara. Znači tu je ova bitna stvar. Ćemo sad započeti s procesom, kako proces bike fittinga uopće izgleda? Znači prvo dođeš, sjedneš, ispuniš jedan papirčić sa tvojim podatkima, problemima, ozljedama. Kad imam ja sve tvoje podatke, onda malo popričamo da vidimo uopće gdje voziš, šta voziš, koliko voziš i onda se po ovim mjerama stavlja tvoja bicikla. Opet, mi stavljamo biciklu kako si ti danas. Znači ako se bilo šta za godinu dana ili 5 godina mijenja, tjelesni, znači ako je neko jako smršavi ili se udeblja ili ako se desi bilo koja ozljeda koja utjecuje možda na gibkost, na mišiće, na tijelo, onda je fino napraviti kontrolu i ako zamijenjaš bilo koju komponentu koja utjecuje na mjere. Ne? Znači, ali to moraš ti imati na znanju, znači ako bilo šta tako tjelesni se mijenja, me nazoveš, ja ću imati danas sve tvoje mjere u kompjuteru, znači bilo šta trebaš od mene, pogledamo stare mjere da vidimo šta imaš sad, što si sad možda kupio ili se tjelesno promijenilo i onda napravimo kontrolu. I to je to. Više uopće nisam znao, jer ja sam recimo krenuo voziti ovaj bicikl sa 90 kila, pa sam pao na 77. To se tijelo totalno promijenilo. A znači, sad sam na 86-7. Znači, ako se tijelo promijeni, onda i pozicija. Znači, ja isto kažem, možda ako osjetiš da se to tjelesni promijeni, ako jednom godišnje se napravi samo kontrola, to ide brzo, da se pogleda da je sve tamo gdje mora biti, to je skroz normalni proces. Super, to je bitno, da te neko prati kroz te sve promjene, da imaš i podatke na istom mjestu i sve. Točno, znači ja radim već skoro 20 godina, znači kad se u kompjuter se već od jednog čovjeka 20 plus bicikla nakupilo. Onda idemo samo, otvorimo file i stavimo na iste kute ako se tijelo nije promijenilo. Ako se je promijenilo, pogledamo što se je promijenilo i koliko utječe na samu poziciju. Odlično. Ništa, idemo ispunjavati podatke pa ćemo dalje. Ok. Moramo naći prvo metatarzalnu kost, znači to je jako onda bitno kad ćemo stavljati pločice, ok? Dobro. Znači, isto se razlikuje od trkača ili biciklista, znači nije sve znači samo copy-paste, nego uvijek ide na tjelesne mjere. Znači, vidiš, ove cipele su ti tu isto jako široke, ok? Da. Znači, to je volumenski ove su ti prevelike, tu se već vidi. Znači, to se može i sa urušćima rješavati ili sa kojim linerom. Znači, možeš ti smanjiti volumen. Aha. Znači, ne trebaš to baciti, ne? Jer one meni budu taman kad su zimske čarape u pitanju, ljetne drugačije. Drugačije, točno to. Tako da isto ovo može utjecati i na probleme sa stopalima, sa trnjenjem, mrtvenjem. Aha. Ok, ćeš ove dolje staviti, pa ćeš mi ove dati da si ovdje isto. Znači, kad kupuješ nove cipele, znači kako ja to ljudima objašnjavam, kako pronaći prave cipele. Znači, ideš pozno popodne u dućan, kad je noga već malo zateknuta, tekom dana, uzmeš biciklističke čarape i probaš cipele. Znači, cipela ti mora biti udobna, znači ne smije biti prevelika, ne smije biti premala, znači mora biti baš fina. Znači da lijepo sjedne. Znači tu onda ja mislim da je tako pravilna odabira pravilne cipele. Opet sada postoje različiti modeli, znači od plastike, znači osnovni model koji su mekani, do karbona, tvrdoće, ne znam, 15 stiffness indeksa. Ne? Znači opet kupuješ cipele po sebi, znači opet gdje ćeš voziti, koliko ćeš voziti. Znači tebi nije toliko bitno da si brz na kratko vrijeme, nego da si
brz na dugo vrijeme, ok, znači i udoblje. Znači kraća je disciplina, manje udoblja trebaš. Duža je disciplina, više udoblja. Ne? Da. To je najbitnija stvar. Ako vidimo, ne, jedna je još skoro ok, a jedna je već potrošena. Ako vidimo sada, to mu je lijeva, tako da to je prvi indikator da vjerovatno se iskopčava sa lijevom nogom. Ne? Znači, lijeva je puno više oštećena, znači ovo je već krajnje vrijeme da se mijenja. Gdje se to vidi? Ako vidimo tu ispod, znači linija više nije ravna, znači ide već pod kutom. I onda kad ti uhapšiš stopalo nogu u pedalu, noga nije više ravno nego svraća. I onda možda u stopalu svraća možda koji je stupanj, a kad idemo iz stopala gorije proti koljeno, to je već centimetar do 2. I opet, 2 do 3 sata, to je 20 do 30 hiljada okretaja u pravilnom položaju ili centimetar ili milimetar u krivom. Zbog toga je to toliko bitno jer tu uvijek radiš jedan te isti pokret. To je jako bitno. Neko trčanje, ti to malo mijenjaš, nešto te boli, malo privikneš, a ovdje je uvijek isto. I ako imaš krivu poziciju, radiš probleme, dugoručno. Ništa, ja ću samo ovo ti zamijeniti, ovdje ćemo pločice toliko staviti, gore da imamo, znači tu pa imamo ove ploče gdje mogu ja simetrično lijevo i desno cipelu staviti, tako da imamo različite pedale i zbog toga su i različite pločice i različite ove zaštila. Znači tu kod tebe imaš Keo Look, znači Keo Look ima 3 kutove micanja, znači ti imaš ove srednje, znači ove srednje su ti za 80-90% biciklista su sasvim ok. One druge se pač opet po izmjeru tijela se onda mijenja. Ako slučajno treba, ako ima neko jako velik pokret u gležnjevima, u kukovima, onda se stavlja veće. Možda kronometar pozicija koja je kraće vrijeme, stavljamo ove 0, ne? Ali opet treba ti udoblje. Znači jako bitna stvar. Ti samo staneš gore na ploču i ne mičeš. Znači ova ploča radi na toplinu. Znači sad ćemo samo izmjeriti tip tvojih stopala, ok? Znači sad kad ti stojiš, stopala nosu samo tvoju težinu. Kad dođe do dodatnog opterećenja, onda se može stopalo sasvim drugčije ponašati. I stopalo i koljeno, ok? Ali to ćemo pogledati. Znači trčanje nema nikakve korelacije sa biciklom. Znači trčanje je jedna stvar, bicikla je druga stvar, ok? Znači tu je uvijek statično opterećenje. Ok, može se ići. Baš si lijepo simetričan. Ok, znači otisak lijevo desno ti je isti. Za sada imamo klasični, vidiš, srednji stopalni lok. Dobro. Ok, ako bi to bilo popunjeno, onda noge već svraćaju unutra, ploska noga. Ako je rupa između, onda imaš visok stopalni lok. Ok, znači to sada gledamo samo po tvojem opterećenju. Sada da pogledamo tvoj uložak. Znači svugdje gdje kupiš cipele, dođe klasičan uložak, ok? Ako ga sad samo pogledam, znači to možeš saviti ga, ok? To je nikakva potpora, ok? To nema uopće nikakve potpore, ne? Znači tu u igru dolaze onda uložci. Uložak je potpora stopalnog loka, jako bitna stvar. Znači ja toga ne forsiram, osim ako rješujemo probleme, kod takmičara, više snage, znači uložak je baš dobar suport na biciklu. Znači to sada već dolazi kao neka normala u fitting. Znači, ne? Ti uloške radiš jedinstvene po stopalu, znači, tvoj partner. Postoji 2 modela. Znači postoje ulošci koji su već priređeni, već prije. Znači ako mi odmjerimo ploska noga, srednji ili visok stopalni lok, znači to ti je klasičan uložak. Aha, to je već za ovaj moj tip noge. Znači to se samo stavi, ako vidiš imaš potporu. Da, baš to što si pokazao, ta razlika. Točno to. Okay. I onda imaš, znači, za malo ozbiljnije, ili ako imaš lijevo i desno stopalo drugčije, recimo tu su univerzalni, ne? Onda vidiš je flat uložak sa karbonom, znači ta se pa priredi na tvoju nogu. Znači, tu se sagrije, dobijemo ulitak tvojega stopala i onda se baš napravi lijevo i po desnoj nozi. Znači da imaš identično. Ne? Sada je flat, a kad je završen, onda je oblik po tvojom stopalu. Ne? Da li se tu može riješiti? Imam prijatelja koji ima, kojem drugačije su mu pete i u principu trebao bi
dobiti ili uložak ili nešto da digne petu, ima Da, taj problem. imaš To se isto može riješiti. Hili liftere, da, sve se može riješiti. Znači tu kod uloška, znači zbog toga isto smo išli na ovaj prostor i sada i rješujemo i probleme sa stopalima. Ne? Znači jako bitna stvar. Pa, meni je nakon zadnjeg bike fita, Vidio sam, sad znam, da to je to, to je negdje ovdje. To, Da. To je ovaj već pripremljen unaprijed, sve znam. I meni je to recimo bilo velika razlika. Da, to je dobra stvar, to je jako dobra stvar. Oni su bili jeftini tada, ti 30 ulošci su eura, da, koštali, pa nešto čak tako. i jeftinije 100 kuna tad u Hrvatskoj. I meni je tu u odnosu na ovo što dobiješ tanko sa cipelom, to je razlika bila, ja se to sjećam, nemoguće zaopisati. To je super stvar, znači to bi isto, to je sad kod fittinga bi već to moglo biti obavezno, ja pravim, da napraviš sve tako kako mora biti. Sada pa ćemo izmjeriti za mene jednu najbitniju stvar na cijelom biciklu, znači sjedalo. Znači, ako tu vidimo kod tebe, znači imaš baš posebno sjedalo, znači to nije baš neko konvencionalno sjedalo, koje inače vozio vozači, ne? Znači, ako vidiš, ne, to su ti klasična sjedala, ovo ti je baš, znači tu uopće ne sjediš, ne, tamo gdje bi morao, znači to je ono baš specifičko sjedalo, isto je stavljanje ovakvog sjedala je velika specifika, ne? Znači to neki takmičari ne bi u životu vozili. Jasno. Jer gubiš, znači tu se puno miče zdjelica, znači tamo želiš biti što mirni. Ako si mirni, onda ide snaga tamo gdje moraš, znači ne ide u micanje. Znači to je, ovaj sic je za mene jedino da rastereti, znači ako ideš ti 8, 10, 12 sati je to, ali iz vidika performansa 0 bodova. Bravo, točno to. Da, ja sam ga kupio jer se bavim ultrom i tu sjedalne kosti mi upadaju u ove rupe i nemam pritisak, nemam ali nikakav. sjediš možda na mišićima ili negdje okolo, ne? Znači možemo ga nastaviti, ali to nije za nekog profića, recimo. Jasno. Znači to je za onaj ko želi udoblje i to ćemo kod tebe isto danas raditi, znači napravit ćemo udobnu poziciju da se dobro osjećaš, da izdržiš što više vremena na biciklu, da što manje patiš, da je tijelo u prirodnom položaju, da ne dođe do problema. Znači to je nama danas najbitnija stvar što ćemo raditi. I da su sve 3 doticalne točke, ruke, noge i stražnjica, da su ravnomjerno raspoređene. Točno to, ali nećemo ići u neke maksimalne kutove. Znači kod takmičara idemo maksimalne kutove, a tu kod tebe ćemo puštati rezervu. Ne? Već ovdje je rezerva, već kako imaš tu stavljeno gore, znači vidi se da si ga već kad sada, ako si ga sam stavio, da si već stavio negdje što više udoblja, ne? Ali vidim tu malo neke stvari, to ćemo sve riješiti. Okay. Može. Ništa, ajde idemo ovo zdjelicu izmjeriti. Znači tu će sjesti, probaš mi sjesti sa medenim kostima gore na ploču, znači možeš ovu ploču si staviti ispod guzice, ću ja pogledati ako si se u redu sjeo, znaš. Super, staviš noge na bok, samo da vidim, samo spušaj, možda koji centimetar se naprijed samo makneš, znači držiš, to, još malo. Ja mislim da si gore osjeti. Super. Znači sad kad si sjeo, dođeš u jako sličan položaj kako ćeš biti na biciklu. Ti možeš normalno sjesti. I sad ćemo dobiti širinu zdjelice. Okay? Znači ova širina nama samo određava možda širinu sica. Znači ovaj tvoj sic je baš specifičan, znači tu sada nama to neće toliko tjecati, znači ova mjera će nama biti bitnija za klasični sic. Okay? Znači ti tako upadaš tu unutra, znači ako imaš širu ili užu zdjelicu, ne sjediš na kostima nego propane skupa. Ali ako vidimo, ne, sic je jako lijepo ovalan, znači lijepo te drži unutra, da ti ne mičeš. Ne? Znači tu u primarnom je tu udoblje. Znači, ali svejedno ćemo izmjeriti. Znači širinu zdjelice. Ova zdjelica nama negdje određava širinu sica. Znači, neko ko ima šire zdjelicu, recimo žene, ima već u osnovi širu zdjelicu. Imam primjera kad dođe na fitting žena, stavimo sic ženski, pa onda poslije rođenja se ova zdjelica ostane u širom položaju. Znači, tad moramo još jedan put napraviti mjerenje i možda će zatrebati širi sic. Ne? Znači, to je jako bitno. Znači, odabir sica je za mene, znači, sic je najvažnija stvar na cijelom biciklu. Znači, ako ovdje ne štima, ništa na biciklu ne štima. Znači, tražiš poziciju, mičeš, boli, trni, cilj je da si 90% negdje u ovom fiksnom položaju. Ne? To ćemo sad izmjeriti. Znači, vidiš, ako stavimo u rupu unutra kuglu, znači dobijemo širinu zdjelice. I ova širina, što dobijemo,
bi mogao sic biti širi. Znači ne isto širok, nego širi od zdjelice. To možete i doma na nekom kartonu napraviti, znači to ima svi dućani. Znači, ali to nama kaže samo širinu zdjelice, znači i širinu sica, znači ništa drugo. Znači imamo različite oblike sica, različite paddinge, znači nije samo širina, nego su i druge stvari. Može neko imati super sic, pa nije podešen. Tako, moraš i pravilan sic moraš i pravilno namjestiti na biciklu. Znači tvoja zdjelica je, znači muški imamo negdje klasičnu širinu, znači negdje oko 120, znači ti si oko 125 mm, znači ako bi ti priporučio klasični sic bi počeli negdje između širine 140 do 145, znači sic mora biti negdje 2 cm širi od sjedalnih kostiju. Znači ovaj što ga ti imaš je puno širi. Tu ne možemo tako odmjeriti jer nije klasičan sic. Da, zbog oblika. Točno tako. Znači ti tu definitivno sjediš unutra u rupi. Tako da tu nema nikad. Da, evo vidiš tu si već na ovaj sic. Ako bi ga klasički mjerio je 160, ne? Ali ti ispadneš između tu unutra. Tako da za to što ti radiš za tvoje potrebe je sasvim ok sic. Ako bi se počeo takmičiti, ako bi tražio neki iskoristak maksimalni, tamo je druga stvar. Ne? Tad bi ti sigurno stavio drugčiji sic. Stojiš u normalan raskorak, tako kako su pedala i prema meni se okrenuti. Znači normalno, ništa dolje ne gleda, samo normalno stani, znači baš prirodno. Okay? Znači sad gledamo liniju tvojih nogu. Znači ako dolje pogledaš, vidiš jednu nogu puno više van vučiš, ako vidiš, ne? Da. Možda što križiš noge kad sjediš, radiš to? Da. Sa jednom nogom, sa ovom nogom? Sa ovom nogom, da. Znači ne radi to. To je najgore što može naći. Tu možda je već došlo do rotacije u kuku. To može toliko daleko ići. Da, tu se već vidi. Jer baš mi je prirodno, da, sad vidim da je desna, ova je skoro ravna, desna, da. Ali baš mi je prirodno desnom to napraviti, ne lijevom. A nekako ti je dosadno samo sjediti. Isto sada vjerojatno kad tu staviš ova ide vjerojatno puno niže, a kad bi ovo stavio ne ide, vjerovatno, predviđavam, ok? Ali to ćemo još vidjeti, ok? Ali to nije dobro raditi, znači to su neke asimetričke stvari, znači na biciklu želimo da si što simetričan. Da. Znači da je što manje razlike lijevo i desno. Ne? Znači sad gledamo samo liniju tvojih nogu, ništa drugo. Znači ako imaš neutralnu liniju, ako svraćaš unutra na x noge, ili imaš na o noge, tibija raste prema većim kutom je onda rupa. Sada samo skupaj stavi gležnjeve. Ideš još skroz. Tako je. Znači ako vidiš, znači koljena i gležnjevi se ti stiču. Znači nemamo na O i nemamo na X. Okay? Ali što će se dešavati pod opterećenjem ćemo još vidjeti. Sad se samo kreni da te vidim iza. Opet stojiš na normalan raskorak. Viš opet da, automatski. To je u redu, to je super. Ti samo radi tako kako je. Ne mogu te zeznuti ni da hoću. Da. Sada gledamo kako ti gležnjovi stoje. Znači za sada kad nema dodatnog opterećenja su ti poravnati. Znači ne proniraju unutra, ne supiniraju prema van. Stopalni lok još imamo. Sad pa ćemo napraviti jedan test pod opterećenjem pa da vidimo šta će sad biti. Sad se prema meni okreni. Sad ćeš skinuti majicu i naramnice. Znači sad ćeš biti gore bez. Sad ćemo pogledati kako si simetričan. Znači što si priradio tekom godinama od sjedećeg rada i svega, ok? Da. Nije OnlyFans. Ako želite vidjeti ovo bez majice, OnlyFans ćete platiti. Drugačije nema gledanja. Žene ne skinemo do kraja, samo toliko za informaciju. Samo muške. Si opušten? Provjerim. Okay. Samo opusti, kao da padaju dolje. Pogledaj još jedan put dolje. Viš koliko ovo je van? Da. Znači tu definitivno imaš neku rotaciju, imaš u kuku. Znači tebi ovdje ti sve vuče. To je, ako to radiš, ako križiš noge, je to toga. Skoro siguran sam. Kako križiš noge, pokaži. Ovako, da. Sada pa stavi kontra nogu. Nju teže. Vidiš koliko ti je ova više sada? Da. I sada ostavi? Da. To je to. Da. Znači došla je već rotacija. Znači ja nisam doktor, ja ti toga ne mogu ispraviti. Naravno, to je kiropraktičar. Pogledaj sada. Mislim, razlika ti je više nego očita.
to je na to što smo dobili na mjerama tvojega tijela. Evo ti. Možeš. Znači sada nismo ništa poštelali još osim pločice, ok? Dobro. Znači sve ostalo je tako kako si došao. I sic imaš ono jako prenisko, to uopće ne trebam kompjuter. Prenisko? Prenisko, da. Imaš nogu, imaš skroz krče. To ću ti pokazati na kompjuteru. Tu ne treba. Sad ćemo samo ručice prvo riješiti, da ti odam. Sad ćemo skratiti koliko ide. Znači ja ću ti sada ovaj volan skratiti, ne da bilo šta mijenjam, ok? Da, vidimo. I stavit ćemo ga u pravilan položaj, znači to je, imaš van, mislim, katastrofa. Jer mi je to palo nedavno pa nisam. Da, grozno izgleda. Nismo trebali dolaziti. Ubio me čovjek, znači. Grozno izgleda. Vrijeđa ona na najjači. Ne, realno pričam, ja tu ništa ne sakrijem, nego realnu stvar. Ako vas treba neko izvrijeđat, dođete tu kod njega. To je ekstra, to je ekstra. To je ekstra usluga, da, sorry. Uz doplat. Znači ovako je moglo biti, ne? Znači ovaj volan je uvijek u liveli, ne? Znači tako je pravilno. Sada ćeš probati ispod, znači ti si gornji prijam si, čekaj, to ti ne znam reći u hrvatskom, kako se kaže, znači kompromis si napravio, znači za podnji prijam sigurno napred, da ti gornji dođe bliže. Da, okay? Da. Ali to ne smiješ napraviti. Znači ovo uvijek je isto ostane, onda ćemo ručice vući gore. Aha. Isus, znači, ne, ja sam skužio kad sam u ovoj donjoj poziciji da mi ne odgovara jer sam sic krivo stavio i onda mi je pritisak. Probaj sada dolje, sad je bliže. Gore je duže, a ispod je bliže, ok? Da. A sad ćemo još ručice riješiti. Samo malo, pričekaj. Da vidimo ako imaš sve o Wasserwage, znači jako bitno je da je sve... Mislim da nije, da je ova malo krivo. Da, malo je kriva, ali to ćemo sve srediti. Znači, Wasserwagu ćemo isto poravnati, ali... Kako si se ti vozio? Da, ispadam kreten, kužiš, neću više nikad doći tu. Ali vi svi drugi dođete ovo. Da, vi svi drugi. Dobrodošli ste. Ali ja sam se sramotio za vijeke vjekova. Pazi, ja imam kanal o biciklizmu koji kao priča da nešto, znaš, dijeli svoje iskustvo debilo, A gledaj šta radim u životu. Samo da ti još prvo objasnim što smo napravili, ne primiti. Sada ti objasnim, sada gledaj. Točka kotačasta je poravnat kotač sa okvirom, ne? Dobro. Je poravnat. Ti mi samo potvrdi mi. Šta, da li je... Okvir i kotač sta u liniji. Je. Gledaj sada ovo, vidiš? Hoćeš. Špica sjedala. Idemo do ovala ručica. Koliko? 78. I po. Dobro, da. Ne? U centru. Ok? 78, zapamti si. Jesam. Ok, da vidimo drugu stranu. A nismo ništa lulice kratili. Da. Koliko je bila? 78,5. 76. Znači za 2,5 cm smo skratili biciklu, pa nisam ti ništa promijenio komponente. Probaj. Isuse. Da vidiš. Probaj drugo ruku. Isuse. Vidiš? Gle koliko je ova... Da, točno. Znači, gornji dio mora uvijek biti rasterećen. Znači, težina mora biti iza na sicu. Ruke su za to ne da padaš naprijed, da se upireš, nego opušten s rukama i radiš. Znači, tu je kontrola bicikla. Znači, vučeš menjač. Ako ti tu držiš, gledaj. Prvić, zatvaraš pljučan, manje kisika, ovako vuč ili ovako vuče sasvim drugčije. Znači, tu je kontrola. Ako ideš na brdo, rade ruke. Znači, cijelo tijelo. Tako smo prije mjerili. Znači, ruke, kor, noge. Znači, cijelo tijelo radi na biciklu. Ne samo noge. Znači, ti možeš imati ne znam koje jake noge. Ako nemaš kora, ne može ti ovu snagu proizvoditi u pedala. Sad ćemo još drugu ručicu srediti, onda ćemo staviti senzore. Okay, ja ga prvo ovako napravim, vizualno ga damo neki normalni položaj, da ja dobijem neke normalne brojke što mogu sa njima raditi. Okay? Znači ako bi ja sada mjerio ovako, kliziš naprijed po sicu, meni kaže uvuči nazad, znači dobijem totalno neupotrebljive brojke. Ne? Znači ja ga prvo vizualno stavim u nek normalni položaj, pa onda idemo mjeriti. Sutra se moraš ići voziti onda da... I ovako, da, opet kad nešto promijenimo, to je proces. Ne? To treba nama sigurno ide 400-500 km da tijelo privikne. Znači kako ćemo tu sada mi iza promijeniti, mišići će ti sasvim drugčije raditi. Okay? To ne znači da će sutra više vatova pritisniti, nego kad se tijelo privikne. Jako bitno. Okay? Ja sam sa svakim još na vezi,
da se stvari normaliziraju, stabiliziraju. Ako je bilo šta, tako sam rekao, napravi se kontrola, provjeri, ali ako je neko tjelesni, nema nekih problema ili mana, se može tu baš lijepo stavljati. Ne? Ne, se to svaki reče ko dođe, ono, wow. I meni je isto cilj da ljudima objasnim. Znači, nisam ono, imaš fitera koji su tiho i rade, sada ćemo ovo promijeniti. Znači, ja probam stvar što smo promijenili objasniti. I ako treba nekomu neka nova stvar zakupiti, sici ili šta, ne da mu želim prodat, nego objasnim, ako to ne mijenjamo, onda neće biti to. Okay? Znači, znam da nije to jeftino, i bicikla i sve, ali kad moraš nešto mijenjati da je ono optimalno. Ne? I još ako imaš i bolove nekakve, pa, točno nešto, to. Mislim, Znači, ako si sad vidio, već smo 2 od 3 tvojih točka gdje si tijelo i bicikla stiče, smo već promijenili, ne? Da. Ako si osjetio. Ne? Sad ćemo i vidjeti i zadnje. Ali toliko da sam stavio negdje u normalan položaj, da ja ću dobiti neke normalne brojke što mogu raditi s njime. Evo ti, range-ovi. Znači, ako ide brojka 35 ili više, iza, znači koljena su iza. Znači, ti si sada ovako, ako me razumiješ. Da. Ako ide brojka prema plusu, onda si previše naprijed. Okay, znači, to je sada, ako me razumiješ, šta ćemo tu raditi? Kratit ćemo te. Aha. Znači, to je jako dobra stvar. Ali opet, ako ti sic naprijed ili nazad gurneš, mijenjaš kut. Znači, moraš paziti više stvari. Znači, nije samo sad ćemo malo dignuti sicu, ćemo malo naprijed nazad. Znači, ako jednu promjenu napravim, sve se mijenja. Znači, prednji dio, zadnji dio, stopala, kut u koljenu, znači sve ćemo maknuti. Ok, sada ako ga ja gurnem naprijed, zatvorit ćemo kut. Znači, sjedit ćeš još niže. Znači, previše ćeš raditi s kvadrima, opet nije ok. Znači, ti moraš raditi u razmjeru. Kvadri, hamstring, gluteusi, mečne mišići. Znači, pravilo, sad ćeš pravilno, znači sada možda prvi par vožnji bit će malo čudno, jer će mišići skroz drugčije raditi. Ali to što ćemo sad napraviti je jako dobra stvar, znači idemo naprijed i gore, to je sada super. Bolje se nije moglo desiti, ako bi ti sada bio ispred, onda bi ti ja mogao još razvaliti, onda bi bio ti ko Superman. Ok? To je to, znači super. Znači bolje se nije moglo desiti. Gurnuli smo ga samo naprijed. I tu se vidi da imaš jako već staru biciklu, ova štanga ima zareze, ok? Znači tu možeš ti stavljati samo u zareze. Ovi novi možeš ti na milimetar pomaknuti kut. Ovdje kako pade. Ne? Znači kad je super, kad je problem. Ali zamijeniti štangu je najmanja stvar. Znači, dobro, o tome uopće nisam vodio računa, ali da, to je 27.2, klasička mjera, znači to dobiješ bilo gdje za normalan novac, ok? Evo. Znači, samo naprijed sam ga gurnuo, ništa drugo. Ajde, provozaj. Ti samo sjedni. Ovo biciklo, to će ti biti u nulu na kraju. Ćeš vidjeti. Možda ćemo i ovu lulicu ukrenuti dolje, jer to ne trebaš. To bi bilo prekrasno. To će biti tako. Konačno bi izgledao kao biciklist. Bravo. Osjetiš da smo ga gurnuli naprijed? Ili ne? Samo reci, ako ne, još bolje, jer ćeš imati manje problema sa adaptacijom. Osjećam da nema pritiska dolje. To definitivno. Ajde, samo vozi. I to je to. Znači, ne osjećam da sam... Pa se ti pravim, gledaj, kad ljudima dižu centimetre i ništa ne osjete, a kad diže milimetar i panika, ok? Znači, svako je drugčije, ok? Znači, tu nema nekog pravila. Ali ja uvijek kažem, manje osjetiš, bolje. Pa ti sada isto ne voziš 10 godina po 10.000 km godišnje, ne? Tako da nemaš ti nekvi još. Pogledaj gore. Pa što i radi. Ajde, pogledaj gore. Vidiš, lijevo imaš staru mjeru, desno imaš novu, life. Aha. Evo, kut smo zatvorili, a s koljenima smo došli 3 cm naprijed. 3 cm. Znači nisam ti 3 cm gurnuo naprijed sic. Jer ne ide premo sorazmjerno, ok? A sada smo zatvorili kut. Znači sad ćemo ga dići. Znači sad tražimo ovaj sweet spot. Naprijed, nazad, gore, dolje. Ali sve nama ide na ruku jer ćemo kratiti. Znači ovu lulicu ću ti na kraju dolje okrenut. Normalno ćeš držati bez problema, ćeš vidjeti. Ova bicikla ti je taman za tebe. Ajde, isto se digneš
Sad ćemo gore ići sicom. Tu danas će, gledaj, to ću ja danas napraviti. To su jako velike promjene, ok? Znači, ja inače kažem, danas ćeš ići sa novom biciklom doma. Pa okay? vidim. Tako da tu treba vremena, mi dva ćemo biti na liniji i ti ćeš mi javljati kako ide, ok? Osjećam da je manji pritisak na ruke. Da, sve će biti bolje, ćeš vidjeti. Samo vozi da izmjerima. Za noge je sad malo neobično. Da, sada radiš veću mrenđu kutu, ok? Sada isteže zadnji mišić. Evo, pogledaj. Vidiš, ja tu ne tražim da dođemo u zeleno, ali imaš jako sreću. Znači, kad nekog ne moraš dobiti unutra. Evo, sve smo došli unutra. Znači, gledaj, za 3 stupnjeva smo dignuli kutusicu i još možemo ići malo naprijed. Znači, sada tražimo ovaj sweet spot, tražimo. Naprijed, nazad. Znači, opet, jedna stvar su brojke. Znači, ne možeš slijepo ko konj samo brojke gledati. Jasno. Okay? Znači, jedno je vizualno, a jedno su tvoje mjere. Znači, ja radim na svim trima, na svoje 3 granice, ok? Znači, sve 3 moraju biti ok. Znači, ovu mašinu može na kraju svako kupiti. Znači, a moji 20 godina rada ne može, ok? Tako da ja uvijek, znači, brojke super da imam, ali nije to sve. Jasno, okay? jasno. Znanje znači, je znanje. Znači, ja ću na kraju sve pogledati ako je sve tamo gdje mora biti. Znači, mrvicu idemo gore i naprijed. Samo stani. Znači, opet, znate, smo malo digli i naprijed. Znači, tako sam rekao, tražimo sada sweet spot. Znači, tu sada su milimetri. Glavnu stvar smo već podignuli, sada tražimo ono. A onda ćemo ići da vidimo ako možemo to krenuti, ok? Ja mislim da će biti. To bi vrijedilo svakog dinara onda. Ajde, sjedni, provozaj. Da vidimo što se dešava. Kako je ovo neobično. Znači, ideš danas, ideš sa novim biciklom doma. Pa vidim. Tako smo mjere dobili, znači s tobom nije ništa krivo, ok? Znači, mlad si još, tijelo je još ok, tako da ja tu se ne brinem previše. Da bi imao koje probleme sa adaptacijom. Ne, sad ruke su mi tako opuštene. Biće još bolje, ćeš vidjeti. Samo da završim. Evo ga. Fantastično. Poezija. Znači, fantastično. Eto, mislim, bolje se nije moglo desiti. Sve je u redu. Ajde sada malo teži prijenos, ok? Idemo iste okretaje, znači ne više okretaja, ne manje, nego samo više sile, ok? Da, tu moraš na servis to nešto jako puće. Znam, mijenjam cijeli pogon, ne boj se. Tu jedino samo moraš paziti, Mive, znaš, kad snimaš tu da mi ne dođeš kod ovog, znaš, senzor, to, super. Znači ja isto gledam pod opterećenjem, pod manjim opterećenjem, znači moraju biti jako slične brojke. Ovaj sit sad ću mu ga dignuti, je to čudno po visini? Ti je čudno, jako? Ne bi smjelo biti. Ok, malo lakše. Lakši prijenos. To, super, evo. Uhvati sada ispod za ručice. Znači na najniži položaj, znači tu, super. Znači kad nema prometa, kad vjetar puše, onda hvatiš ovdje, ok? Kad ideš niz brdo, onda ideš do ručica ispred. Da. Ajde, dođeš ili su ti predaleko? Probaj. Super. Ove mogu povući unutra još, ako me razumiješ. Ove ručice. Ako je nekamo predaleko, ručice da ne dođe sa prstima do njih, ima jedan šrajfić, samo malo stani. Ima jedan šrajfić kojeg mogu povući unutra, znači da ti dođe bliže, ali ti dođeš normalno, a? Da, inače mogu ovako povući, ok? Aha, Tu ti je jedan otpad dole, znaš što to je neki čudni materijal, imaš, ću staviti ovog crnog malo jačeg. Odmah vidim, znaš, na brojkama. Ako se neko jako znoji, zbog toga ja to zalijepim da onda drži, a onda čupaš dlake. Nemaš drugo. Nema veze, ajde, oprostit ću ti dlake. Ajde, provozaj. Ne, ovo je... Znam. Nemam pritisak na vrat, evo gledam ispred sebe promet. Pa tu ovo biciklo, zapamti se koliko je bila prva dužina bicikla. Koliko smo rekli? 60... Što smo rekli od početka? 78,5. Da, zapamti ovu brojku, ok? Je. Zapamtite svi 68,5. 78,5, ok? Samo zapamtite ovu brojku, pa ćemo na kraju promjeriti ovu istu dužinu. Kako se to kaže na slovenskom? 78, kako se kaže? 87,5. Imamo
Ja. A 7 je... 80... Aha. Okej. Evo, gledaj to, sve si unutra, gledaj to zeleno, pogledaj. Vidiš? Ja. Vidiš ova crta? Dobro. Su ti koljena, kako ti rade. Vidiš, lijepo ravno. E sada ga van povuči desno. Povuči ga van. Kako misliš? Ovako? Da, gledaj gore. Aha. Vidiš? Jasno. Ako radiš elipsu, onda je stopalo jako nestabilno, onda se priporučuje ulošci. Ti tako imaš uloške, ok? Jasno. A na kraju ćemo još napraviti onaj full custom, ok? Odlično. Super, evo ga. Kako gre koljeno, znaš? Znači, gledaj. Iz totalno krivih brojke, znači, gledaj, tu imaš difference. Ja, Od prve možeš polagano. Znači, tu imaš difference. Znači, ja tu svakomu objasnim brojke da je svakomu jasno što smo radili. Znači, gledaj, difference između prvega mjerenja i sada. Znači, gledaj, 4 cm sam ti koljena naprijed povukao. Znači, ti si prije radio puno više sa stražnim mišićima. Kvadriceps ti je najjači mišić, radi u najvećem range-u na biciklu. Ok, znači ovo ti je najjači mišić i najviše mora raditi. A ti si sa njime jako loše radio. Znači, uopće ga nisi upotrebljivao tako kako bi ga morao. Džabe, ja radim sve čučnije. Znači, tu ti je diferencija, znači tu je najviša problem, ti je ovo, ako me razumiješ, ovo i visina. Znači, digli smo sit s gore, ali još uvijek sam ti ćeš voziti brevete, duge, nisam ti išao u neke maksimalne kutove. Kronometar pozicija, idemo na maksimum, znači na 32. Znači koliko ide maksimum. Ono traje 20 minuta, mada umreš, nema veze, samo da istisneš maksimum, ok? A tebi na dužini treba udobljen. Treba ti udobljen, ok? Da, ali čisto da kažem, znači ja i na toj dugoj ruti, ja vozim poprilično brzo. Da, znam. Koliko da. Znači... Sada stani. Sad ćemo ovaj. Znači, stražni dio je za mene u nulu. A nećeš angle? Ne, sve je u redu. Ti je šta pritiskalo šta si tu spodaj držao? Ne. Onda nećemo. A ovaj sedeš moraš paziti. Sad ćemo okrenuti lulicu na dolje. Ovaj jedno spacerić ću ti staviti još ispod. Pa ćemo dolje. Bicikl će biti prekrasan. I skroz drugčije će biti što si došao. Znači, skroz drugčiji bicikl. Znači, ovaj jednog ćemo još staviti tu. Znači, to je pola centimetra. Još dodatno i sada ćemo je okrenuti dolje. Šta to znači? Znači imaš, ovaj ti je, ja mislim da negdje 6 stupnjeva, znači imaš plus kut i minus kut. Tako je. Znači, ako ga staviš dolje, šta napraviš? Produžiš biciklu, povećaš drop. Ako ga staviš gore, skratiš biciklu, smanjiš drop. Ok? Ali mi smo ga 78,5. Znači, mi smo ga već jako skratili. Znači, zbog toga možemo to napraviti. Ako ga sada ne bi skratio, ako bi ga, onda bi to pustili, ako mi razumiješ. Ili kratili lulicu. Znači, imaš jedno ili drugo. Ili gore okreneš, ili kratiš lulicu. Znači, da nekomu ne radiš troškove, mu radije okreneš gore. Znači, neko nema problema sa tim, a nekomu to izgleda ružno. A ružno je, znam, ali neko nema problema. Ne, ja sam sad presretan i moj prijatelj Domagoj će biti presretan isto, tako da ovo mi je jedan od dražih dana u životu. Ne, bez jebanci. Jer baš je, morao sam bicikl slikat pod posebnim kutevima da mi se ne vidi taj kut lule, jer je ružno. I sada opet, ako mijenjamo volan, lulicu, znači, još ne da malo od servisa da dobijemo, znači prvo se uvijek ovaj gornji dio zategne, ovi spoji ove ležajeve, znači sad ovo se vrti, ali nema lufta. Sada kad to zategnemo, onda se tek ovi stranički zatežu. Znači ja prvo ovog, onda stavim gore, onda ga poravnam sa kotačem i to je to. Znači sad smo iz minus kuta 6 dobili, iz plus 6, znači 12 stupnjeva smo ga spustili. Okay? Znači ne samo da smo drop povećala, nego ovdje ručica je možda došla pola centimetra. Znači naprijed nije toliki problem, drop smo povećala. Ok, samo da zategnem. Znači drop smo povećala. Ako me znam. Znači više smo drop povećala nego produžila biciklu. Okay? Tako da ti imaš ok fleksiju, znači ok fleksiju, nemaš baš super, još ćeš poraditi na tom. Pohvali me jednom, zajebi se i pohvali me. Mislim, može biti još bolje, tako ću reći, i radiš na tome. Tako da, zbog toga ja tu ne vidim nekog problema zašto ne bi to mogli spustiti. Znači, tu smo sada možda koji centimetar i pol povećali drop, nije to sada nešto grozno. I digli smo ga sve ukupno za dobar centi gore, ništa grozno. Znači, možda smo drop povećali za 2
Ali ovo smo skratili, to ćemo na kraju promjeriti. Ajde, primi. Znači, sjediš lijepo u centru sjedala, gleda, tu iza si skroz u centru, poravnat. Znači, ali ti si već na mjerama si bio ok, dobro? Kad neko rotira, onda krivo sjedi na sicu, nije poravnat, znači ti si super. Kako ti je? Sve u redu, ne? Super. Idemo sada ovu mjeru izmjeriti. Znači, koliko smo rekli? 78,5. 8,5. Ajde da vidimo. Znači, to smo prije mjerili. Ljepše. Prije smo mjerili od špica sjedala do ovala. Da. Znači, 78,5. Isuse. 74. Znači, 4,5 cm smo skratili biciklo, pa nismo ni jedne komponente zamijenili. Znači, ni volana, ni lulice, ništa nismo zamijenili. Znači, sve je ostalo originalno. Znači, iz 4 cm, znači, šta smo naradili? Kompaktan ćeš biti. Znači, fiksnije ćeš biti u poziciji. Nećeš micat, snaga će ići. Znači, manje mičeš, snaga ide tamo gdje mora. Znači, u pedala, ne pa u micanje. I kad ti mičeš, onda radiš štetu. U kukovima, u koljenima, u gležnjevima. Ok, cilj je da si što mirni. Ok, to je to. Jer radiš uvijek jedan te isti okretaj. Ajde, provozaj. Ćemo izmjeriti. Ali nešto mi je najbitnije, prije kad bih gledao promet, osjetim brat, Da, se mučim. ja 4 cm si bio ovako. Ti si bio 4 cm razdužen. Pa mogu biti tu dolje sad koliko hoćeš. Sada, ok, sam malo tu primi gore. Sada samo spusti ručice. Kako? Samo makni s ruka. Evo. Da, Znači ne smiješ, ne smije biti težište naprijed, ok? Znači, ne pada. tu mora biti težište, ne? Znači ovdje. Znači neko ko pada naprijed, onda je problem. Znači težište je previše naprijed. Ok, neko ima mišiće, to pa je teži, pa ga povuče, ali ne bi smio. Znači teža ne smije biti na rukama. Teža mora biti na stražnjem dijelu. Pa mislim, vuče i mene malo jer pedaliram. Ajde, vozi. Ali bez pedaliranja mene vuče. Dođi ti možda sa kamerom tu iza da ga samo posnemamo kako lijepo sjedi u centru. Znači ja uvijek gledam cijelo biciklo, znači brojke i vizualno. Ne? Znači ravan, sjedi lijepo u centru, do kraja sica, lijepo mu je guzica, lijepo pri miru, znači jako malo vertikalnog pomaka. To je najbitnije, znači da sjedi, znači sic je ok za tebe. Kad počne neko padat lijevo i desno ili rotirat na sjedalo, tamo je problem se počinje. Ne? Znači cilj je da si što fiksniji u ovom optimalnom položaju. Ovo je čudo. Znači, ja inače još vizualno provjerim sve, napravim još koju sliku i onda idemo van. Ne sada. Ne? Da, Znači, okej. kad imaš ti vremena, idemo van. Sad ćemo samo vizualno još provjeriti ako je sve na svojem mjestu. Samo stani. Ako ti dužiš biciklu, ideš s leđima dolje. Ako ga kratiš, dižeš leđa. Isto volan. Širi volan te produži, kraći te skrati. Ok? Okay. Koji je neki vremenski interval kad će to sjest na svoje? Ovisi, neko dođe drugi dan sve super, neko treba par vožnji, neko treba 500 km. Znači skroz, znači nema pravila. Ne? Znači, neko ko ne vozi puno, koje tijelo još nije priviklo, mogu ja tu sve napraviti. Će se mu brinuti. Neko ko već ima neku uspomenu, koji radi 10 godina, 10 plus 1000 km godišnje, tamo ide možda malo sporije. Može biti prva vožnja grozna, može biti čudno, ali tijelo treba priviknuti, ok? U pravi položaj. Da, sad čudno mi je za ruke. Da, jer ti je sve skupa blizu, ne? Da, i sada zaboravi ovih prijeme, ne? Tu ali nekako čak i osjećam blagi pritisak tu. 4 cm smo skratili. Tako, tu se onda završi, onda ja cijelu biciklu zategnem, to ćemo sad napraviti i kompjuterski ga izmjerim. Znači ja ću sada imati tvoje mjere i mjere bicikla ću imati u kompjuteru. Ako bilo šta trebamo, ako se radi kontrola, ako zamijeniš koju komponentu, ako zamijeniš biciklu, ja ti stavljam na iste kutove, ne na istu visinu sjedala. Evo ga. To je to. Tako, sad imamo sve mjere bicikla, ja ću ga samo još neke dodatne mjere, ću ja još ukucati da znam, to je dužina
kod kurbli, širina, koliko spacerića je, koji sjedalo je gore, koja pedala su gore, cipele, broj cipela, znači ja imam onda sve podatke bicikla, imam u kompjuteru i vozača. Evo ga, 74, lijevo i desno, znači 4 centi. Ja sam vrlo zadovoljan što smo napravili, tako da ja mislim da će biti već prva vožnja, će biti puno bolja. Ja se jako veselim. I čekam tvoj feedback, apsolutno. To je bilo to. Prošli smo cijeli proces bike fita. Znači, neki konačni rezultati je da smo spustili lulicu u minus, približili se na biciklu. Znači, kompaktnije smo to napravili, znači bit ćeš mirniji, manje ćeš micat, snaga će ići tamo gdje mora ići. Znači mirni, znači cilj je da što manje mičemo po biciklu, znači da radimo ovaj okretaj što pravilniji, da se ne radimo štete, pa da ne mičemo, ne? To je jako bitno. Ne? I cijeli proces smo napravili bez da smo mijenjali išta, to jest nismo kupovali nove dijelove ili ništa, nego smo iskoristili sve postojeće. Bicikl sad vizualno ljepše izgleda, što je najbitnije u cijeloj priči, sve ostalo zaboravite. Ljepše izgleda, osjećam se sad na prvu bolje, ali naravno vidjet ćemo kroz koju vožnju. Meni je bitno što se vani dešava. Tako je, bitnije je što će se desiti vani, a ne na trenažeru, ali na prvu loptu se osjećam malo onako skupljenije, nisam izdušen. Jako smo ga skratili na biciklu, ali imali smo sreće da smo ga mogli toliko skratiti, da nismo trebali ni jednu komponentu promijeniti. Da, što je ispalo odlično. Veselim se probat vozit kroz tjedan, dva, da skupim malo iskustva na novom biciklu, da vidimo kako će to ispast, pa ću prenijesti dojmove. Točno to, znači trebamo neke tvoje informacije da vidimo što se dešava isto ako je sve u redu, znači jako mi je bitno da mi daš neke povratne. Obavezno ćemo se čuti. Tako da, ali evo ovako na prvu loptu jako sam zadovoljan cijelim procesom. Dejan ima masu znanja, rekao si sam 20 godina ovo radiš. Skoro 20 godina. Tako da i uz modernu opremu i njegovo znanje i iskustvo jedna usluga koja meni osobno je baš wow bila. Dobro, to je bilo to. Još jednom hvala ti što si nas ugostio. Hvala na usluzi, ovo je bilo super. Dogovorili smo se vratiti još jednom. Nadamo se s novim biciklom, ali vratit ćemo se i zbog novih uložaka. Tako, ti si imao tako probleme sa starim cipelama, imao si probleme sa pritiskom, znači tu se lijepo vidi na starim uložcima gdje je bio pritisak, to smo sada riješili sa fittingom, ali sljedeći puta ćemo napraviti prave uloške, znači uloške po mjeri tvoga stopala, znači to traje oko 45 minuta gdje se napravi uložak baš po tipu luku tvojeg stopala, znači lijevo, desno, custom, pa će biti još jedno bolje iskustvo vožnje, bit će još sve stabilnije, tako da to ćemo pa sljedeći puta rješavati. Odlično, super. I samo bi se još za kraj zahvalio Bonku i Zvonku na ovim novim U-Dog cipelama, tako da eto, veselim se njih probati na cesti, prvi utisci su više nego dobri. Hvala vam na gledanju, like, share, subscribe, napišite u komentarima ako imate kakva bike fit pitanja, pa ćemo se potruditi snimiti opet nešto, odgovoriti na ta pitanja. I to je to, zapratite Dejana, bacite oko na njegove linkove koji su dolje u opisu i vidimo se u nekoj drugoj epizodi. To je to. Pozdrav! Pozdrav!